Cijela priča oko socijalnog zakonodavstva trebala je zaživjeti sa novom godinom, ali to se nije dogodilo. Stoga ću se danas osvrnuti upravo na razloge zbog kojih se to ne samo nije dogodilo, nego je izgledno da se neće ni dogoditi u skorije vrijeme. Svi zakoni, a to su Zakon o osobnim asistentima, Zakon o inkluzivnom dodatku i Zakon o dječjem doplatku, izglasani su u Saboru još 1.7.2023. godine. Do njihove primjene i dalje nije došlo. Iako je 1.3. određen kao datum početka primjene, što je praktički sutra. Razlog kašnjenja je izrada pravilnika za sve skupine uključene u sustav osobne asistencije. On još uvijek, naime, nije uspostavljen, niti davno spominjani, ali još uvijek nevidljivi registar osobnih asistenata, u kojem bi prema Piletićevim riječima trebalo biti 15.400 osoba, a 2.547 je osobnih asistenata, oko 1.100 njegovateljica i 6.000 pomoćnika u nastavi stručnih komunikacijskih savjetnika i videćih pratitelja. Dakle, od onog broja koji se najavljivao, fali već sada skoro pola ljudi. S obzirom da se roditeljima ne dozvoljava da uđu u taj isti sustav, zaočekivati je da ćemo i u ovom sustavu imati kompenzaciju radne snage kroz inozemnu radnu snagu koja trenutno preplavljuje naše tržište rada i rješava sve probleme na njemu, i da će upravo se i osobnom asistencijom očito baviti ljudi koji dolaze iz Nepala, Indije i Pakistana. A je li to moguće s obzirom na njihovo poznavanje jezika i komunikacijske vještine, kako bi to izgledalo u praksi, možete samo zamisliti. Ono o čemu danas posebno želim razgovarati, odnosno na što želim upozoriti, je jedan članak u zakonu, članak 13 stavak 1, koji u praksi znači društvenu smrt za osobe koje imaju 100% invaliditet. Naime, taj članak propisuje da osobe sa 100% invaliditetom moraju birati između dvije usluge, pomoć u kući i osobne asistencije. S obzirom da nitko nije odabrao biti invalid, jasno je da se takav izbor pred njih ne može, niti je primjereno da se stavi. Naime, u čemu je problem? Sustav, pa i zakonodavac koji je ovaj zakon izglasao, očito ne vjeruje da postoje osobe s invaliditetom koje žive same i zbog čega ih je ovaj zakon osudio na smrt. S obzirom na navedenu situaciju, sa mnom je danas gospodin Ivan Milatić, koji je upravo osoba sa 100% invaliditetom, koja živi sama, koja koristi dvije usluge, i pomoć u kući i potrebna je osobna asistencija, i koji će danas reći nešto o tome što u praksi za takvu osobu znači ovakva zakonska odredba koja se trenutno počinje primjenjivati. A ja pozivam ministra Piletića da se konačno primi posla u svom resoru i da sve ove zakonske izmjene prilagodi životu u praksi osoba s invaliditetom. Inače ćemo u Hrvatskoj, u kojoj oko 6.800 ljudi, 680.000 ljudi imaju neki oblik invaliditeta, imati ozbiljan problem s velikom količinom ljudi, koja se inače naziva i opravdano najranjivijom skupinom društva, u svakom slučaju najosjetljivijom, a koja ne može ostvariti svoja prava. I pri tome ću na kraju podsjetiti da je stupanj razvijenosti svake zemlje upravo ono na što se ona poziva i ono što ona ostvaruje kada se brine o osobama s invaliditetom. To je pokazatelj inkluzivnosti, a time i razvijenosti našeg društva. U tom smislu, u trenutnoj situaciji, Hrvatska zbog ministra Piletića na tom testu pada. Mi ga ovdje pozivamo da se probudi, da promijeni zakonske izmjene, da omogući osobama s invaliditetom što samostalniji život i što snažniju uključenost u zajednicu.